Evo, za razliku od drugih koji će danas dijeliti po tržnicama, vi ste ovdje odlučili za treću smjenu, što bi se reklo, koja je poruka u kratko? Pa vrlo jednostavno, gradska organizacija HSLS-a na ovaj način željela iznenaditi žene koje se vraćaju nakon teško odrađene noćne smjene kući sa posla. Željeli smo ih na jedan drugačiji način iznenaditi i doista one koji ne napraviti ovu akciju kao jednu tipičnu akciju stranačke promocije, nego doista učiniti jedno dobro djelo i raspoložiti ovo nedjeljno jutro ženama koje se vraćaju iz noćne smjene i čestitati im se dan žena. Vaša stranka tamo u priopćenju stoji da nisu ravnopravne žene, odnosno da puno teže, to pokazuje statistika, napreduju na poslu puno, ne baš puno, ali zarađuju manje i unatoč, ako se ne varam, strukturi obrazovnoj koja je tu al pari. Ne samo obrazovno, nego što se tiče plaće. Dakle, danas je statistika nažalost pokazala da žene za svoj rad nisu na istim pozicijama adekvatno plaćene kao i muškarci, da pače 10 do 15% je manja plaća za isti posao koji obavljaju žene danas. To je problem veliki i to je problem na koji treba uključivati i upravo zato smo htjeli skrenuti pozornost na ovakav način, u rano jutro, neobičnom akcijom, upozoriti na problem žena, ali isto tako s druge strane i čestitati dan žena, što je uobičajeno na 8. ožujka.